Općina Kalesija posljednjih godina bilježi pozitivne poslovne trendove ponajviše zahvaljujući uspješnim privrednicima koji svoje proizvode plasiraju i na tržište Evropske unije. Nova zapošljavanja, unapređenje poslovnog ambijenta samo su neke od aktuelnih tema o kojima je razgovarano danas u Kalesi. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić ovom je prilikom najavio i gradnju brze ceste Sarajevo-Beograd koja bi trebala ići preko Tuzle, a značit će novi zamah privredi ovoga kraja. Očekujemo od entitetskih nivoa koji su nadležni za to da zaista ovo ljeto i naredne godine budu obilježene jednim snažnim investicionim zamahom oblasti infrastrukture. Tuzla će svakako osim tih projekata biti u fokusu i izgradnjom komunikacijske povezanosti između Sarajeva i Beograda, ali generalno znamo da je Tuzla energetski bazen, znamo da Tuzla ima velike potencijale i svakako na tome treba graditi budućnost razvoja ovoga područja i Tuzlanskog kantona. U cestovnu infrastrukturu mnogo je ulagalo i Ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica Federacije Bosne i Hercegovine, koje je u Kalesiji sufinansiralo rekonstrukciju nekoliko putnih pravaca, mahom u povratničkim mjesnim zajednicama. Resorni ministar ovom je prilikom podsjetio na činjenicu da je 1/3 teritorije prijeratne općine Kalesija ostala na području entiteta RS i danas je to administrativno područje općine Osmaci. 1/3 je bila protjerana, dakle i uništena infrastruktura potpuno, dok je 1/3 faktički općine je samo ostala sačuvana, tako da ministarstvo logično da ovdje ima interese da pomogne razvoj općine Kalesija, kako prirode, tako i prateće infrastrukture. I mi smo skupa sa lokalnim vlastima i sa drugim odgovornim osobama, dakle, kreirali određene programe i oni su uzeli učešće u našim javnim pozivima i mi smo pomogli onoliko koliko smo mogli, jel, u skladu s našim mogućnostima i neke privredne subjekte, a i samu postakli smo tu saradnju sa općinom Kalesija kroz podršku razvoju infrastrukture. Delegacija je obišla i memorialni centar i šehidsko mezarje u Gornjoj Kalesiji u kojem su ukopani posmrtni ostaci Bošnjaka ubijenih u zločinima u Podrinju. Uglavnom su to žrtve sa područja općine Zvornik. Memorialni centar u Gornjoj Kalesiji jedini je na području Federacije Bosne i Hercegovine, a prilikom posjete odata je počast ubijenim te je položeno cvijeće na centralno spomen obilježje.